si svojan da ispeje svoga unosa. Lijepo našom ponosno nam sveće, lijepo našom ponosno nam šeće, Pleternicu zaobići neće, Pleternicu zaobići neće. Naravno da neće, dame i gospodo, predsjednik hrvatske vlade, gospodin Andrej Plenković. Hvala lijepa, hvala dragi Branko, hvala našim tamburašima, Zlatna dolina, hvala novim novim stihovima, vidim da se bećarci stalno kreiraju u dobrom i vedrom duhu ovoga ozračja koje opisuje mentalitet naših Slavonaca i zaista mi je veliko zadovoljstvo biti danas sa vama, pozdraviti našu gradonačelnicu, gospođu Mariju Šarić, županicu, gospođu Antoniju Jozić, ministricu Mariju Vučković, ministra Šimu Erlića i ministra Marina Piletića, kao i sve župane, dužnosnike, sve vas koji ste danas ovdje iz Požeško-slavonske županije, ali i iz drugih slavonskih županija, Pleterničanke i Pleterničane. Meni je jako drago da je ovaj projekt, baš onako kako je Antonija rekla, identitetski, bio uvršten u jednu veliku zajedničku, političku, dogovorenu aktivnost koja se zove projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Taj projekt Slavonija, Baranja i Srijem je od 2016. stavio fokus, akcent, prioritet hrvatske vlade, svih resora, da zajednički pomognemo dignuti Slavoniju, svih pet županija, učiniti ono što možda nije dovoljno učinjeno u godinama prije, pokazati koliko nam je važno da se Slavonija razvija, da se u nju ulaže, da se ovdje kreiraju radna mjesta, da naši mladi ljudi zasnivaju svoje obitelji i ostaju ovdje na svojoj zemlji, svojim kućama, svojoj poljoprivredi, poduzetništvu i brojnim drugim aktivnostima koje krase vaš ponosni duh. Ono što mi je posebno drago da je evo već prošlo 12 godina od kada je bećarac uvršten na listu nematerijalne baštine UNESCO-a i da je kroz različite faze i prekogranične suradnje, a sada je ovoga projekta koji je širi od Pleternice, došao u fazu da otvaramo ovaj interpretacijski centar Muzeja bećarca. Bećarci su za sve nas i koji možda nismo Slavonci kao mi, veliko veselje, velika ugoda, istinski šarm, duhovitost, kreativnost onoga što krasi naše ljude ovdje u Slavoniji, čini ih simpatičnima, otvorenima, druželjubivima. Malo ko je spreman tako ugostiti ljude kao što to činite vi u Slavoniji, to činite sa srcem, znanjem i to činite uvijek i godinama. Poruka koja je na tragu ovoga što su rekle gradonačelnica i županica je da ćemo nastaviti ulagati u Slavoniju, ulagati ne samo u infrastrukturne projekte, u zaštitu okoliša, u energetiku, u poduzetništvo, u poljoprivredu, nego upravo i u ovakve niše kulturnog karaktera, tradicijskog karaktera, naše baštine i svega onoga što nas čini Hrvatima. Drago mi je da se ovo otvaranje danas događa i nakon što smo jutros dosta nas bili i u Virovitici, i u Virovitičko-podravskoj županiji, i vama ovdje susjednoj, vidjeli tamo aktivnosti i u gospodarstvu, i u poljoprivredi, i u obrtništvu, i to nam govori o pulsirajućim aktivnostima vrijednih i radišnih ljudi u Slavoniji. Ja imam zadovoljstvo otvoriti ovaj muzej i čestitati još jednom svima koji su doprinijeli u godinama koje su iza nas, da se on prije svega zamisli, realizira, izgradi, da dođemo u ovu fazu. I uvjeren sam da će cijeli ovaj trg zajedno sa ostalim ulaganjima koja su ovdje u Pleternici izvrsna i tu se u potpunosti slažem sa Brankom. Puno puta smo ovdje bili i vidjeli smo koliko ste od jednoga manjega grada znali učiniti dodane vrijednosti brojnih projekata, investicija, ulaganja i stvaranja radnih mjesta. I zato me i ne čudi da je bivša gradonačelnica postala županica, a da aktualna gradonačelnica jednakim intenzitetom nastavlja sve aktivnosti za Pleternicu. Proglašavam ovaj muzej otvorenim,
Zahvaljujem na pozivu i obećajem da ćemo i dalje svim svojim snagama i trudom i aktivnostima podržavati i ulagati u našu Slavoniju, a vi ćete nas ovako lijepo ugostiti kad god dođemo, a mi ćemo se odlično osjećati uz bećarce i kreativne tamburaše koji su danas tu. Kako ide Slavonijo, rodno moje polje, ko te pozna od bećara bolje. Živ! Bravo, bravo! Evo moje iskrene čestitke gradonačelnici, gospođi Mariji Šarić i županici Antoni Jozić i svim njihovim suradnicima koji su predano godinama radili na realizaciji ovoga fascinantnoga projekta Muzeja bećarca ovdje u Pleternici. Projekt sve skupa vrijedan i kroz različite video i prekogranične suradnje i ulaganja ovdje u ovaj prekrasan muzej od više od 1400 kvadrata, vrijedan skoro 5,5 milijuna eura, predstavlja pravo konkretno utjelovljenje projekta Slavonija u onom segmentu koji se tiče naše kulture, baštine, identiteta, tradicije, običaja, ali rekao bih ovog divnog, vedrog duha Slavonije koji nam kroz taj put bećarca od praktički kolijevke pa do momenata kada se i obitelji i prijatelji i ljudi ovdje druže u različitim svetkovinama i prigodama i prate i godišnja doba, pokazuje koliko su bogati Slavonci, koliko je divan ovaj identitet i koliko moramo zajednički činiti da tu našu tradiciju prenosimo mladim generacijama, da je otvorimo svim posjetiteljima. Ja sam uvjeren da će ovako kvalitetno napravljena, zaista u smislu multimedija, tehnologije, interaktivnih sadržaja koji su ovdje, biti privlačan i da će dovesti brojne turiste i goste ovdje u Pleternicu, u Požeško-slavonsku županiju i još povezati ovu drugu baštinu Slavne doline, a to je enološka tradicija, vino, dakle ovdje je spojenje i bećarac i graševina i sjajna pozivnica svima da dođu u Pleternicu. Jeste smislili možda neki vlastiti bečarac, neki politički bečarac? Pa nisam možda smislio, citirao sam jedan lijep sada u govoru, ne mogu baš sve to stići, možemo malo vremena taman koliko treba. Ali nam je lijepo ovdje i uživamo, evo. Ko ne glasa, njemu nema spasa, oj Vlado, spasi naše stado, može takav. Mi spašavamo non stop. Hvala puno, vodit ćemo računa o Slovjanima za izbore. Hvala vam. Dobro.